Dragi prijatelji, sve vas pozdravljam u ime nogometnog kluba Široki Prijeg i u svoje osobno ime. Zahvaljujem se svima vama što ste večeras nazočni na tradicionalnoj plavoj noći. Ovom prilikom se želim zahvaliti svim našim sponzorima, na čelu sa glavnim sponzorom, tvrtkom Medpas i gospodinom, njegovim vlasnikom, gospodinom Mirkom Grbešićom, kao i svima vama koji ste bilo na koji način poduprli rad nogometnog kluba Široki Brijeg. Također se zahvaljujem našim navijačima, predvođeni navijačkom skupinom Škripari, kao i predstavnicima medija koji su sve ove godine objektivno izvješćivali o radu kluba, bez obzira da li su sportski rezultati bili uspješni ili manje uspješni. Možemo biti ponosni što smo svi skupa napravili u proteklih 20 godina od uspješnog sportskih rezultata, prekrasnog stadiona Pecera, do modernog trening kampa Musa Karačić koji nosi po dva naša igrača koji su preminuli. U jednom malom gradu, zahvaljujući svima vama, napravili smo veliki nogometni klub, ali smo kao uprava nogometnog kluba Široki Brijeg razočarani, odnosno naši predstavnika u prošlim vremenima, posebno onih iz Županije Zapadno-Hercegovačke, koji svojim odnosom prema sportu u Županiji Zapadno-Hercegovačkoj ne stavljaju na onaj epitet koji bi trebao. NK Široki Brijeg kao predvodnik svih sportskih klubova je postao brend. Brend sportski, politički i prenosi sve one što vrijednosti može se postići na sportskim terenima klub prenosi, odgajajući na tisuće djece u raznim odrastima i davajući šansu i prigodi da nastupaju za nogometni klub Široki Brijeg i diljem, kasnije ostvarajući svoju ekstenciju. Nogometni klub Široki Brijeg kroz svoju omladinsku školu djecu odgaja i oslobađa od porota koji se danas nude, alkohola, droge i svih ostali što nam danas moderni svijet daje. Nogometni klub Široki Brijeg kroz svoju povijest je bio i promicao ime svoga grada, Hrvatskog puka, od Beča, Praga, Bakua, Istanbula, Edinburga, Bazela, Dublina, Tel Avida i ostalih sličnih mjesta. Sigurno, promičujući Široki Brijeg, da promičemo i hrvatski narod u Bosni i Hercegovini. Ja sam uvjeren da će u buduće mi svi skupa u budućnosti, bez obzira na tešku ekonomsku situaciju, biti uz klub, biti skupa u mogućnosti promicanja kluba, jer to je istinska obveza prema budućnim generacijama, prema našoj djeci, da se ponosno pobjedaju svom narodu i svojoj kršćanskoj vjeri. A u ovo isto vrijeme ne želim i cijenići, poštujući sve one druge vjere, druge narodnosti. Dragi prijatelji, nogometni klub Široki Brijeg je više od nogometnog kluba, više od sportskog kolektiva. Istinski hrvatski klub, jedna od institucija Hrvata u Bosni i Hercegovini. Svima vama želim ugodno druženje i na koncu želim prigodu da vas svima vama želim na poslovnom uspjehu, puno poslovnog uspjeha, obilje zdravlja u 2016. godini i na koncu još pozdravljam i prenosim pozdravlje predsjednika kluba Široki Brijeg, sigurno koji vodi ovaj klub ka Evropi. Hvala. Vodila me pjesma na sve strane skupa, putovala sa mnom uvijek gdjera sreka, daleko od tuđe kraju, a mislima o zavičaju, domovo je bilo. A to ima tako lijepo plavo more, eranice zlate i planinske kore, nema mi na tuđoj grudi, običajna moji ljudi, doma moj, jedino moj. Jednom kada život moje oči skopi, kamenovo me pokri, nereko poškopi. Ostrižnja niši, mećarina ova, moja je pjesku i sedu prave doma.
jednom kada život moje oči sklopi, kamenome pokri, neko poskopi, uspiš mi na tiši, većani na ova, bolja je pjesku i zemlju tanje doma. Vaš zastupnik, jer vi ste me izabrali ispred 11. izborne jedinice, a pozdravljam vas isto tako kao predsjednik kluba zastupnika u ime svih zastupnika Hrvatske demokratske zajednice u Hrvatskom saboru. Prošle godine kad sam isto tako obraćao na ovom mjestu, onda sam rekao da se dogodila u Hrvatskoj jedna velika stvar uz vašu pomoć. Dobili smo predsjednicu. Tada sam već stidljivo najavio da ćemo sljedeće godine vjerojatno imati i vladu Hrvatske demokratske zajednice i naravno opet uz pomoć, veliku pomoć i veliki doprinos Hrvata iz Bosne i Hercegovine se to ostvarilo. Još jedan put, najljepša vam hvala na povjerenju koje ste nam ukazali na zadnjim izborima. Međutim, kad večeras govorim na ovom sportskom skupu, onda stvari malo gledam drugačije u odnosu na prošlu godinu, jer u međuvremenu sam ja postao i predsjednik Hrvatskog košarkaškog saveza i onda kad gledam kroz prizmu košarke, a to možemo pogledati i u nogometu i u rukometu, koliki doprinos je mladih igrača koji su ponikli na području pred svega Hercegovina i diljem cijele Bosne za uspjehe koje je postigla hrvatska reprezentacija. Zašto to govorim? Zato što su to sve institucije hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini. I budite sigurni da kogod kad pogleda tablicu bilo kojega sportskog natjecanja u Bosni i Hercegovini i kad vidi bilo koji klub hrvatski, gleda to sa ponosom. I zato je naša obaveza, ja sam to obećao u košarci, a mislim se tako da treba biti odnos u nogometu i odnos Hrvatskog nogometnog saveza, a isto tako i hrvatske vlade, da se te institucije itekako pomognu. Jer to je jedini način da naši mladi ostanu na ovim područjima i da ova, nažalost, što nas je sve zadesilo i u Hrvatskoj, a isto tako i u Hercegovini, u protekle 2-3 godine da nam mladi idu preko granice da to zaustavimo. Jer kad to napravimo, imat ćemo i u budućnosti velikih sportskih uspjeha, ponosit ćemo se na naše igrače, jer ja sam isto korijen od ovuda, iz Bosne i Hercegovine koji igraju za reprezentaciju Hrvatske. Nadam se da ćemo večeras svi zajedno navijati za rukometnu reprezentaciju i stisnemo palčeve i šaku da uđu u finale. Hvala vam lijepo. Koju poruku poslati? Evo recimo, Njemačka je valjda pobjedila, valjda ćemo i mi. Francuz pita Poljaka, koliko je sati? Kaže, 23.37. O, već je ponoć, nam je ovako tić. A znate kako su Srbi komentirali, pardon, kako su mediji u Srbiji komentirali u danas? Veli, Hrvati razvališe Francuze ko Šimunić Sulejmanija. Dragi igrači, nekad treba ko Šimunić uklizati. Takav je sport, evo već, drago mi šutim da se ovo njemu dopalo, znači možemo Šimunića još toga puno učiti. Znate kako Mostarac zavodi Mostarku? Ej, vi momci, kako Mostarac ovih dana zavodi Mostarku? Ili Širokobriježan? Mala, ja smo ti i ti isto Marić i Karčić. Ono, tandem, nema šta. Znate koji je vic pobjedio na biti godine Širokom, jedan jako, jako fin vic. Jedna jako zgodna cura, evo. Nema ih, nema nas puno, nema ih puno, ali su fine. U njihovo ime govori, u rubriku Brašno stanje stavila kad je mogla, nije pila. Uvijek ne takav da pa ne.
A drugi, evo, drugi vidite godine, broj dva. E, ovo se ne sviđa našem glavnom sponzoru. Pita muž ženu, a što si kupla dva para cipela kravo jedna? Kaže ona, zato što krava ima dva para nogu, konju jedan. Je tako? E, ja sam pita jednu čunu malo prije, nemoj se smijeti. Pita jednu djevojku, reci jednu životinju s prvim početnim slovom B. Kaže ona B. A bivši! Neka bivši zna biti ovaj... Dobro, ovo ne smijem. Mene govore ova hrana, aj pričam nešto, ali ja šta ću da ne smijem ništa reći? Stvarno ne smijem ništa reći, ali ću ponoviti onaj od... Pretprošle godine, to je za naše goste koje nisu bilo ovih godina, meni najdraži štrbobriješki vic, zapravo anegdota. Kad je bio na veliki snijeg, dip izaša iz kuće u dugom vešu. Kaj je baba veli, džavle, jedan ulazi u kuću, neko će te vidjeti u dugom vešu. Ruh, evo ti dušu, da je mi nevista upala u auto, svaki gač otišla u grad. Ja ih viđam na sve strane, bolje da viđam. E, jedan količki, evo, vidim tu, moga svi neke moje doznanike, da ne kažem prijatelje, a ima i prijatelja. Jedan baš politički. Političar 1948. obilazi zatvor i sretne nekog poznatog pisca u zatvor. Pitao njega, otkud je u zatvoru? Otkud ste mi u zatvoru? Kaže pisac, od oslobođenja. Čovjek u zatvoru od oslobođenja. Eto ga vidiš, to ti je naša sudbina. A za naše kolege iz susjednih država, znate, kad su pitali muje, kad počinje zimsko računanje vremena kod vas dugo? Kod zimsko računanje vremena počinje čim sarma zamijeni dom. Odmah je zimsko vrijeme. A kad smo kod zime, Hercegovac zove muje u gosti, mujo, kolika je kod vas temperatura? A ruo, kod nas je minus 10. Pa kako se na televiziji govori da je minus 30? Krum, a možda vam nije mu. A meni kućima sina, vinoga ga nema, sve to ima zemljata, moja Hercegovina, sve to ima zemljata, moja Hercegovina. Želim vam se zahvaliti na upućenom pozivu za nazočnost na tradicionalnoj svečanosti Plava noć koju organizirate 29. siječnja. Ovom prigodom vam upućujem tople prijateljske pozdrave, kao i svim prijateljima nogometnog kluba Širokog Brijega, koji se svake godine okupe i podrže svečanost, te prepoznaju potrebu nogometnog kluba Širokog Brijega. U nadi kako će nogometni klub Široki Brijeg na proljeće ostvariti svoj zacrtani cilj, igračima i upravi želim obilje zdravlja i uspjeha u narednim natjecanjima. S osobitim poštovanjem, dr. Dragan Čović. Umjesto doktora Dragana Čovića tu je večeras s nama njegov posebni izaslanik, gospodin Bariša Čolak, predsjednik, zamjenik predsjedatelja Doma naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. Molim gospodina Čolaka da izviđe ovdje na pozornicu i da vam uputi prigodne riječi. Izvolite. Poštovani uzvanici, poštovani dame i gospodo, dragi prijatelji, dobar vam večer, sve vas skupa lijepo pozdravljam. Evo, pošto je pročitan pozdrav u Telegram, ne znam koliko ima smisla, ali ja sam i od predsjednika Čovića dobio zadaću također da vas pozdravim i u njegovo osobno ime. Naravno, da je meni posebno zadovoljstvo uvijek biti u Širokom Brijegu, večeras je posebna prigoda,
Večeras je, rekao bih, ipak posebno zadovoljstvo biti među dragim ljudima, dobrim prijateljima na ovoj tradicionalnoj plavoj noći u mom Širokom Brijegu. Zato sam zaista večeras sretan, kao i svaki put kad sam ovdje. Ja ovom prigodom želim najiskrenije čestitati vodstvu nogometnog kluba Široki Brijeg, trenerima, igračima, upravi, svima onima koji su zaslužni za uspjeh ovog nogometnog kluba. Kao što je već kazano, Široki Brijeg je uistinu više od nogometnog kluba. Široki Brijeg je uistinu jedan brend koji je prepoznatljiv ne samo u Bosni i Hercegovini, nego i izvan granica Bosne i Hercegovine. Ja najiskrenije čestitam na svim postignućima, na svim rezultatima i iskreno se nadam i vjerujem da će takvi rezultati biti u buduće. Mislim da dijelim vaše mišljenje da unatoč poteškoćama koje su svakodnevne, da se možemo nadati da će Široki Brijeg posebno na europskoj nogometnoj sceni postizati još bolje rezultate. U tom smislu još jedan put sve skupa vas pozdravljam, želim vam ugodno druženje, svako vam dobro i živjeli. Ko će dobiti besplatno osiguranje automobila, dar Croatia osiguranja BiH? Hvala lijepa. Još dvije nagrade, za koji trenutak izvučit ćemo tombolu koja će sretnom vlasniku donijeti smartphone dar HT Eroneta. Molim gospodina Gorana Kraljevića, člana uprave, da se pripremi za dodjelu nagrade. A nagrada ide u ruke vlasnika ili vlasnice. Tombole broj 000. 7, 5, 7, 757. Ko će uživati u ovom daru HT Eroneta? 757. Evo ga tombola s brojem 00757. Čestitamo dobitnici na medalju i glavna nagrada za koji trenutak saznat ćemo putnika u Rim, Poljsku ili Lourdes. Već sam u nekoliko navrata kazao, ovaj dar G-Tura, gospodin Davor Ljubić, direktor G-Tura, nažalost nije mogao biti večeras s nama, ali nagrada je ovdje kod mene, pa će mi biti drago dodijeliti je sretnoj dobitnici ili sretnom dobitniku, a vlasnik tombole koja bude izučena može dakle birati između tri hodočašća, tri putovanja, sedmodnevna za dvije osobe, u Rim od 13. do 19. ožujka, u Poljsku od 30. ožujka do 5. travnja ili u Lourdes od 5. do 12. svibnja. Dakle, 7 dana na jednom od ova tri mjesta za dvije osobe. A na put će gospođa ili gospodin s brojem tombole 000. A sada 5, 2 i posljednji broj je broj 3, 523. Za put u Rim, Poljsku ili Lourdes, 7 dana, za dvije osobe. Dar G-Tura, imali dobitnika? Tombola
broj 523. Čestitke i naravno sretan put. Srce mi